Tradicionalni prijem povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika prilika je za susret predstavnika civilnih struktura sa pripadnicima oružanih snaga BiH iz reda srpskog naroda koji borave i rade na području grada Prijedora. Ja moram da istaknem ovdje jednu korektnu saradnju sa svim ovim institucijama grada Prijedora, vladinim i nevladinim organizacijama, ne samo na ovim božićnim prijemima, nego i s ostalim aktivnostima koje zajedno izvodimo i provodimo. Zadovoljstvo uzajamnom saradnjom na brojnim projektima istakli su iz prijedorskih gradskih vlasti, kao i organizacija proisteklih iz proteklog rata. Boračka organizacija grada Prijedora ima izvanrednu saradnju i sa kasarnom Žarko Zvanjin u Prijedoru i sa komandom 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Svima sam poželio da svoj vojni rok i služenje u vojsci obave u miru, da ne budu upotrebljeni u ratne svrhe, jer naša želja sa ovih prostora je stalno da bude mir, da ljudi mirno žive. Poručeno je da će pripadnici ove jedinice i u ovoj godini sarađivati sa građanima i predstavnicima vlasti grada Prijedora sa prevashodnim zadatkom da pomognu civilnim strukturama u slučaju eventualnih elementarnih nepogoda.